Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Kot sem zadnjič obljubil, sem v Medžugorju in prav je, da predam besedo mojemu gostu, da preveč ne govorim. Želim, da se udobno namestite in da skupaj pogledamo tole lepo pričevanje. Hvala ministrstvu Marija, jaz lepo pozdrav v naši misiji Pot poti, kot je po Hrvatski. Molim vas, da se našim gledateljem kratko predstavite. Hvala Isus Marija, lijep pozdrav braći Slovencima, slovenskom gledališću
Gledalcima, oprostite, jer ne znam slovenski. Nema čemu. Ovako mislim, ja želim odgovoriti na pitanja koje mi bude postavio moj prijatelj. Prijatelj, izvolite. Tako treba. Gdje i kada su se započela tale pripreme u Međugorju za ukazivanje? Ovako. Baš treba da idemo malo daleko. Daleko, vratit ćemo se u daleko prošlost, nazovimo tako, ne toliko daleko. Dakle, 24.6.1981. Troje djece je išlo, šetalo je i vidjeli su na podbrdu žensku figuru, vrlo lijepo obučenu, koja im se smijala se i pozivala ih je rukama sebi. Oni su bili iznenađeni, prestrašeni i kasnije su pobjegli svojim domovima. Pričali su svome ocu, majci, baki što su vidjeli na brdu. A roditelji su im rekli: šutite, nemojte govoriti svašta, ko zna šta ste vi vidjeli, nije to Gospa. A baka, pošto je to starija žena bila je pametan, mudra, rekla im je: idite i sutra, ali ćete ponijeti blagoslovljene vode, ono što svećenik posvećuje, kad se posvećuje voda, i ako vidite tu osobu, tu žensku figuru, vi je poškopite blagoslovljenom vodom. Ako je sotona, otiće. Ako je majka Božja, bit će u redu. I oni su, dakle, krenuli sutra, na večer, dakle, još jedno dijete bilo s njima, i vidjeli su, Gospa je davala znak rukama da dođe u njoj. Oni su je prvo blagoslovili vodom, ona se slatko zasmijala i majčinski ih je pozvala sebi. I oni kažu da su jednostavno išli njoj u susret. I onda je počeo razgovor, dakle, 25.6.1981. I kasnije im se majka Božja stalno ukazivala. A to je odmah izvalo reakciju ondašnjih jugoslavenskih vlasti, dakle komunističkih, jer to je značilo razbijanje poretka. Dakle, opasnost po socijalizam. Što bi još? Dalje se vam je život tada promijenio. Međugorje tada vjerojatno nije imalo ni vode, ni vjerojatno struja je bila, ali bili su tada i drugčiji pogoji. Kako ste vi doživali ove prve godine ukazivanja? Što se tada desilo vama i vašim građanima? Ovako, ja sam tada radio na Širokom Brijegu u gimnaziji. Inače sam po struci profesor povijesti zgodovine, ja. I čuo sam zato na Širokom Brijegu. Odmah smo ja i moja gospođa upala auto i krenuli smo za Međugorje. I puno sam čuo, dakle, priču o tome svemu. Vidite, malo sam prije kazao kako su na to reagirale komunističke vlasti, da su počeli zabranjivati ići na brdo ukazanja, a pogotovo su se vrlo loše odnosili prema toj djeci, koji su zatvorili čak u Mostaru, u mrtvačnicu gdje su mrtvi ležali, pa su ih vozili po Hercegovini, jer su znali da će Gospa doći u 6 sati i jednom prilikom kad su išli od Ljubuškoga prema Međugorju, Vicka im je kazala: stanite, dolazi Gospa, dakle majka Božja, i s nama će pričati. A taj koji ih je vozio, odnosno čovjek koji je s njim sjedio, vozi i nestane. Vicka im kaže: stat će auto samo. Auto se izgasi i oni su izišli vani i pomolili su se. I tu je bila jedna ženska koja je rekla Vicki: molim te, daj mi da ja svojom rukom dodirnem Gospinu ruku. Kaže Vicka: može. Uzela je ruku od te gospođe, koja je, dakle, poštivna javnu sigurnost, i ona je svojom rukom uhvatila, ali nije vidjela, ali uhvatila je, vidi, topla ljudska ruka. Ona je se prepala i rekla je: ja više nikada neću doći ispitivati ovo što se dešava. I ona je otišla. Onda su tu djecu, da smo u Mostaru, u bolnici, zatvarali su ih u bolnicu gdje su mrtvaci ležali. Djecu kazala: mi se ne bojimo, majka je Božja s nama. Tako da jednostavno nisu se bašli. Puno ljudi koji su govorili da su vidjeli Gospu, da smo napred, policija je došla i ispitivala ih, jer tako moju baku. Kaže: ima moja baka, kaže: mogu li ja reći istinu, samo istinu? Policija kaže: bako, govori istinu i samo istinu, nećete me zatvoriti, nećemo te zatvoriti.
Šta si ti kad je bako vidjela na brodu? Ja sam vidjela gostu. I završio razgovor. A drugi su znali zatvarati voditi ih u Mostar na ispitivanja i toga je puno bilo i kasnije, Bože moj, naš župnik Frejo Zolki, njega su zatvorili, tako da je proveo dosta dugo, dakle, u zatvoru i, a Bože moj, takav je bio poredak koji je branio sam sebe, ali kakav je bio naopak, tako je i propao završio. I vi ste vjerovatno imali poredak? Imao sam i ja isto ustup poteškoća na Željkovom brijegu, 81. Ja ko sam išao svojim roditeljima, ja sam rođen u Međugorju, svakoga vikenda išao sam doma i policija na ulazu u Međugorje piše brojeve mog auta i poslije su me poslali u komitet na Širokom brijegu i sa mnom su pričali pa su me optužili da ja idem u Međugorje. Ja sam im govorio, pa ljudi moji, jel vi znate da sam ja rođen u Međugorju, su moji roditelji u Međugorju, ja idem svome domu. A čega se vi plašite? Vi ne vjerujete u majku Bolu, to za vas ne postoji, za vas mit, čega se vi da plašite? A to je protiv komunističkog poretka, njihove priče i kasnije smo optužili, što sam ja izjavio, da Isus povijesna osoba, a ne mitska osoba, a oni su kazali, zašto si to kazao, to će kazati i fratar u crkvi. Kažem ja, pa čega se vi bojite? Ako je nešto mit, to za vas ne postoji. Ali za mene kao profesora, Isus je za mene povijesna osoba, utemeljitelj kršćanstva kao što je Buda za budizam, Muhamed za islam, bilo što, čega se vi plašite? Onda su mi kazali, drugi su me pozvali pa su mi rekli, više nećeš raditi u školi, jer tvoja ideologija je kršćanska, a ne komunistička. I tako da sam ja ostao godinu dana bez posla i nakon godinu dana bio sam kod svog oca, radio sam i kasnije sam otišao kod Vicke. No su pisala me moja ljubica da pitam kad ću ja dobiti posao. A ja još sam u Čelinskoj, Banja Luke, na mjesto profesora povijesti. I moja je od mog brata kćerka otišla je kod Vicke i pitala je Vicku ono što ja želim. I Vicka je kazala, dođi sutra, ja ću napisati na papiru što je Gospa kazala za mene. Majka Božja je kazala, dakle postoje viđenja s njom, nek se Ivan moli Bogu i dobit će posao. Nakon nekoliko dana mene zovu iz Čelinca, iz središnjeg centra, da sam primljen na posao. Mislim, hvala Bogu i Majici Božjoj, jer Gospa što može učiniti, to ne može niko učiniti. Kakve poruke imala Gospa za domaćine? Za domaćine, ovako, ona ima svojih poruka, prije svega vjera, obraćenje, pokora, molitva, post. Jer mi moramo vjerovati, dakle, iz svoje srce otvoriti Bogu i da slušamo ono što nam Majka Božja poručuje normalno preko svoga sina. Jer što on želi, to Majka Božja nam poručuje, jer ona je naša prva majka, a naše su majke tjelesne na drugom mjestu. I dobro, samo izvolite. Kako domaćini ispunjavaju Gospine poruke? Vidite ovako, Gospa za nas mještane, koji primamo hodočasnike, kaže ovo, moramo imati veliko srce. Otvori svoje srce ljudima iz svih krajeva svijeta. Moramo biti za njih velika, dakle, obitelj, prihvatiti kao veliku obitelj, da oni u nama vide one ljude koji izvršavaju Gospinu poruku i da oni tu Gospinu poruku mogu širiti dalje. Jer Bože moj, kad ja dođem u nečiji dom, kad me čovjek primi vesela srca, ja sam sretan. To Majka Božja nas traži, dakle, budimo otvorena srca, veseli, primimo ljude i pričajmo im o onome što se dešava, što Majka Božja nama poručuje. Jer Gospa želi ljubav, želi mir. Mi smo svi njena djeca. U duhu tome moramo živjeti, dakle, to naše kršćanstvo, a Bože moj, tu je Isus Krist, njezin sin, kome se ona, dakle, moli, a on je njezin sin, pa posluša svoju majku, ono što ona od nas, dakle, želi. Što je lijepo kazali. U Međugorju vidimo mnogo stranicama koje grade hotele, to je stranici grade hotele za svoje goste. Kako domaćini gledate na to? Kako imate mišljenje o tome? Je to dobro ili slabo? Vidite ovako, gledajući ljudski. Evo uzmite hodočasnička mjesta, Lurd, Fatimu, Rim, Jeruzalem. Ljudi kad dođu moraju negdje spavati, moraju jesti. A pošto je Gospa došla u Međugorje, ljudi su primali, to su bili mali domovi, ne veliki. Što su imali, to su davali. Ali vrijeme je činilo svoje, jednostavno bila je potreba ljude primiti
dati im smještaj za spavanje, pojesti i popiti. Normalno, kako su godine prolazile, ljudi su počeli dizati veće kuće, dakle obiteljske, odnosno poslije praviti i hotele. Dakle, potreba je ta da moramo praviti te domove i primati ljude. Sad, da li je dobro ili nije? Dobro je s te strane što ljudi mogu doći i Bogu se moliti. Sada, pitanje je kako se tko odnosi prema tim zaradama. Jer za puno govori, Međugorje je bogato, sve ono. Vidite, ljudi rade, mole se Bogu, a onda od toga svoga rada zaradit će i novac. Jer ako je čovjek odgajan dobro, njegovo srce neće biti rob novca, nego i u Svetom pismu kaže, tko ima, nadodat će mu se. Znači, za čovjek Bogu moli i radi, dat će mu se još. Ako čovjek lijenčna neće da radi i oduzet će mu se i ono što ima, to ja tako mogu neko usporediti. Sad čujte, nekoga možda novac, kako bi kazao, iskvari, da tako kažem, a nekoga neće iskvariti. Jer čovjek radi pošteno i ako ne robuje novcu, on je pravi čovjek, on je normalan čovjek, ali je žalostno ako čovjek samo vidi u novcu da mi je to Bog, da mi je to iznad svega, onda to nije dobro. Jer Bog mora biti na prvom mjestu, Majka Božja, pa naše obitelji, a poslije sve polako nek ide, reda se i staje na svoje mjesto. Kako vaši đaci vide Međugorje? Vidite ovako, moji đaci, pogotovo koji su u Mostaru, oni dolaze u Međugorje, ali imaju jednu, kako bi kazao, kao položnicu. Da smo naš biskup imao je vrlo negativan stav prema Međugorju. I stalno govori da tu nema ništa, da je to laž i to sve, ali bez obzira na to, jer o čemu se radi. Hercegovina je, nju su stalno u pastoralnom pogledu služili Franjevci Frat. Jer kod nas je Fratar ovdje od 13. stoljeća. A recimo kod nas djelatski svećenici tek dolaze dolaskom od Dubravske monarhije, dakle 1882. kad se uspostavlja redovna hijerarhija. Sad, ja kažem đacima, vi možete vjerovati, ne morate. Kad crkva zvanično kaže da, onda je to tako. Ali ja mogu kazati ono što sam ja vidio, a vi vidite i sami koliko ljudi dolaze u Međugorje, zašto li dolaze u Međugorje? Pa nema im Međugorju što vidjeti, nema povijesnih spomenika, nema nekih ljepota, nema ništa. Ali Majka Božja privlači, to je magnet koji uđe čitavi svijet u Međugorje. Prema tome Međugorje je mjesto molitve, gdje se ljudi mole, iznose svoje probleme, i tjelesne, i duhovne, i to sve. Kad ja svojim đacama kažem, nemojte puno pitati zašto, nego vjerujte. Sveti Toma isto nije povjerovao svojim kolegama, dakle apostolima, kada neću vjerovati da Isus usno dok ne stavim svoje prste u mjesto Isusovih rana i to sve. Kad Isus došao pa ga je Toma vidio, a Isus moj, Bog moj, sve moj, onda on Isus govori, Toma, blaženi koji ne vidješe, a povjerovaše. Ja njima kažem, vjerujte i budite sigurni, ovo što vam ja kažem, ja vam govorim istinu i budite sigurni. I kažem, budite dobri momci, čestiti momci i pošteni momci. To Gospod od nas sviju traži. To je najbitnije. Koje godine ste i Međugorje dobili vodu? Ovako, Međugorje je dobilo vodu prije Gospodnjih ukazanja. I imali smo asfaltirali smo sami put od početka, dakle ulaska u Međugorje do same crkve. Ljudi su davali novac od duhana, jer smo mi ovdje proizvodili duhan, to je enormna bila kultura, od toga zarađivalo. Pa bi ovdje godine u Duhanskoj postaji stanici, nisam važno kad se kaže, oduzimali su novac, dakle dio novca od našega duhana da bi se asfalt isplatio. Tako kad sam ja bio srednjoškolac, to bi moglo biti ovako, recimo 60, 90, 70. Prvi asfalt prošao od ulaska u Međugorje do crkve, a poslije put za Čabljenu. Da. I ako pogledamo crkvu, kad su gradili tako veliko, ali ovo može samo da predvidi Bog. Da, tu je bio Božji prst. Crkva je pravljena za vrijeme stare Jugoslavije, dakle one prve. I kad je došao drugi svjetski rat, to je vojna drugog rata, onda je crkva obustavljena, možda je zidala 3 metra, i to kamenom, ruskina prava, to je bilo vrlo fino. I to je tako ostajalo. Pa su mi djeca čak igrali lopte. Svećenik ga je branio, a meni je moja majka govorila, sine moj, crkva je blagoslovljena, nemoj da bi što loše radili i nemoj da se igrati u crkvi. I kasnije, gradnja crkva završena, samo trenutak, 1970, recimo, prve, otprilike tu, ne znam točno godinu, ali tu je.
Šta vam znači Gospa, Isus, vjera, sveta misa? Bez toga ja ne bi mogao živjeti. Jer ja se svaki dan Bogu molim. Sad se više puno molim Bogu nego prije dok nije došla ovdje Gospa. Jer čovjek je čovjek, on je nemoćan slab. A kao Bog pomaže, čovjek može čudo učiniti. Jer kad se čovjek moli, misli na Boga, tu je srce. Ja jednostavno pričam svojim Bogom, pričam svojom majkom Božjom, jer bez vjere jednostavno ja ne mogu živjeti. To mi je potrebno više, to mi je na drugom mjestu. Onda Bože mogu vjera, dakle u Boga, onda je tu obitelj i ostalo što dolazi i hrana, što je normalno za ljudski život. Jer vjera je vjera. Jednostavno ja u sebi potrebu moram vjerovati i poruke vjere i ljubavi, ono što nam Majka Božja govori, moram širiti, izračiti pozitivnom energijom među svojim kolegama u školi, među svojim đacima i bilo gdje ide. Koliko se u Međugorju promijenilo od doba 30 godina? Koliko se je promijenilo u ovih 30 godina ukazivane Gospe? Ovako, gledajući, recimo s materijalne strane, pođemo s prvog toga. Međugorje se strahovito promijenilo. Naši ljudi su živjeli u Zagrebu, u Sarajevu, Njemačkoj, ne znam gdje sve. Došli su u Međugorje i pravili su nove domove. Htjeli su doći tu, jer su vidjeli da mogu raditi kod svoga doma i da mogu zaraditi novac. Ne da budu u Francuskoj, Njemačkoj, Norveškoj, Švedskoj. I pošto je naš narod, dakle, u Hercegovini jako je radi, voli raditi, onda su, dakle, dobro materijalno stali. S druge pak strane, u duhovnom pogledu, mogu reći ovo, kod nas se ovdje ljudi u Hercegovini mole Bogu stalno i stalno sjedi u crkvu. Nas ovdje vjera drži. Jer Bog nam daje snagu. Jer te komunističke vlasti strahovito su dosta prema nama Hrvatima ovdje, jer smo, dakle, kako su oni govorili, puno vjerski nastrojeni. I sad da ne govorim o prošlosti, gdje smo bili u ratu, ono i to sve. Dakle, molilo se i prije. Kod nas u 12 sati, kad zvono zazvoni na crkvi, ljudi motike stavljaju na zemlju, odmah se pozdravlja i moli Anđeo Gospodnji. Tako je navečer. I molila se krunica. Poslije toga djeca su išla vani, mogla su igrati, jer roditelji su, zna se, otac i majka su stup, stožer, dakle obitelj, i mi smo ih slušali. I to je u nama ostalo. I mi tako svoju djecu isto odgajamo. A pogotovo poslije dolaska Gospina, jer Gospa govori da moramo moliti krunicu. Moli se krunica. Čujte, da vam kaže, ja ne mogu sad da tvrditi koliko ko moli. Ja osobno molim svaki dan. I krunicu još više od toga, jer zahvaljujem Bogu na svemu što mi je dao mi je više nego što ja zaslužio. I hvala na svemu i Majci Božjoj, koja nam toliko pomaže i koja nas je spasla i u ovome ratu. I hvala joj na svemu. Što bi na kraju emisije kazali našim gledateljima emisije Pot putih? Dragi moji prijatelji, što vam mogu kazati? Mogu vam kazati, dakle, držite za svoje vjere, molite se Bogu i Majci Božjoj, jer što nam pomaže Isus, što nam pomaže Majka Božja, ne mogu nam pomoći ljudi, jer ako se čovjek ne oslanja na Boga, nije dovoljno moćan i jaki da može sve učiniti. A svakom ću kazati, ako ne može doći u Međugorje, nek se moli Majci Božjoj u svome domu, jer Gospa je bilo gdje, u kojem je mjestu, evo počeš smo opet od Gorice, Ljubljane, svugdje, Slovenije, čitavog svijeta, ona je tu, mi se molimo. Tko može doći u Međugorje, nek dođe i nek osjeti glas, dakle, svoga srca. Što mu srce njegovo govori, a to osjeti na poseban način kad dođe u Međugorje, pa vidi ljude koji dolaze za svih strana svijeta, crnci, bijelci, indijanci, Sjeverne Amerike, iz Australije, iz Kine, pogotovo recimo kad je festival mladi, recimo kad je sad bila 30 godišnjica Gospinju kazanja, Međugorje je puno. Čovjek se osjeća letnim zrakom, toliko je molitve, toliko je ljubavi, toliko je svega. Ne mogu vam kazati jezikom, to jedino moje srce može kazati, jer to doživljavam, hvala Bogu da sam rođen tu i to mogu vidjeti sve. Tko može dođe, ali molimo se svi zajedno našoj istoj Majci Nebeskoj i Isusu Hristu. I onda ćemo biti sretni i što vam mogu drugo kazati? Jedino pravilno svetog Benedikta, molite i radite. Ora et labora. Ja se zahvaljujem na ovim lijepima riječima što ste podijelili sa našim gledateljima. Želim vama i porodici
obile Božjeg blagoslova na vašem životnom putu i još da živite tako katoličku vjeru sa srcem, da pohaljate i sve dobro. Hvala vam, nek vas Bog blagoslovi i sve naše slušatelje i gledate televizije, dakle u Sloveniji. Želim vam Božji blagoslov i zagovor Kanjice mira, Gospe Međugorske. Živjeli! Spoštovane gledalke in gledalci, zahvaljujem se vam za pozornost in vam želim vse dobro. Ukoliko boste poromali v Međugorje, ste dobrodošli. Jaz pa vas lepo pozdravljam in vam želim obilo Božjega blagoslova. Predvsem vas pa pozdravljam s tistim lepim krščanskim pozdravom Hvala Jezus in Marija. Do naslednjega svidenja oddaji Pot poti.